Iako je sastav Murtera u narančastim majicama u Osijek došao kao momčad iz gornjeg doma prvoligaškog poretka, bijeloplavi su na sebe preuzeli ulogu favorita i u zadnjih kvalifikacijskoj utakmici to i potvrdili pružeći najbolju partiju ove sezone. Od samog početka utakmice Osijek je stiskao, dominirao sa silnom željom što prije postići gol. Sve se otvorilo u 12. minuti kada je meter pogodio mrežu vratara Skračića, a do poluvremena golove za Osijek zabili su još Rebić i Dakić. Ništa se nije promijenilo ni u nastavku, gosti su tek otvorili sve karte pa je momčad Marina Smoje iz kontranapada završavala akcije. Golove su postigli u drugom dijelu Meter, Duvančić i Kajfeš, a za goste su poraz ublažili tek Radman i na kraju Mudronja. Ipak Murter, ekipa iz sredine, ljestvice, ali mi već duže vrijeme igramo odlično, sam što nas rezultat nam se ne poklapa. U Splitu smo pobjedili, pogodili 5 prečki da bi izgubili zadnje minute, to danas nam se vratilo. I sad idemo u Zagreb, izravno konkurentu, tamo moramo svoje bodove, ja mislim da je to onda ostanak u ligi. Plan je jasan, želja je dobiti sve domaće utakmice te uzeti nešto sa strane, posebice jer u goste Osjećani idu izravnim protivnicima u borbi za ostanak. Da, naravno, ove utakmice kod kuće da računamo na pobjede, jer nam dolaze isto ekipe iz sredine koje ne znam u kakvom će sastavu uopće doći, ali isto tako moramo protiv izravnih konkurenata pobjeđivati u gostima. Mi jako nesretno gubimo utakmice. Kad god se treba slomiti, slomi se na protivničku stranu. Uvukla se jedna nervoza u ekipu, ali danas jednostavno eksplozija talenta, eksplozija snage. Dobro smo pripremljeni i protivnik nije imao apsolutno nikakve šanse. A ako Osjećani nastave ovako igrati, neće ni ostale ekipe imati nikakve šanse protiv njih. Do kraja je ostalo još 7 kola, od toga 4 domaće utakmice i ako osvoje barem sve domaće pobjede, ostanak u društvu najboljih neće izostati. No neće biti lako, u Zrinjevac dolaze Brodosplit, Vrgorac i Uspinjača, sve momčadi iz vrha hrvatskog malog nogometa.